Moje ime je Ena Vitlov, radim u AstraZeneci kao voditelj poslovne jedinice za kardiometaboličke, respiratorne i imunološke bolesti. Jako smo sretni što smo mogli podržati ovo natjecanje. Mislimo da je inicijativa izuzetno vrijedna i da su se timovi zbilja potrudili na pronalasku izuzetno dobrih rješenja koje u konačnici mogu pomoći pacijentima i mislim da je to interes koji obostrano dijelimo. Ja mislim da zapravo učimo jedni od drugih, da industrija može puno toga naučiti od startupa, kako biti agilniji, brži, inovativniji, a s druge strane startupi od nas mogu naučiti ipak kako uspostaviti određene procedure i zašto se važno fokusirati na određena područja, te zašto su ona vrlo važna od javnozdravstvenog interesa. Mislim da industrija tu ima veliko akumulirano znanje koje govori o tome koje potrebe zapravo pacijenti imaju, koje potrebe su još neprepoznate i kako one utječu na ishod liječenja tih bolesnika pa i na cijeli društveni sustav u konačnici. Ja mislim da je to zapravo ogroman neistraženi prostor, ogroman potencijal i vidim puno koraka gdje umjetna inteligencija može pomoći i našim liječnicima i u konačnici našim pacijentima, od toga da se ranije pacijenti prepoznaju, dijagnosticiraju, eventualno pozovu na preventivne ili dijagnostičke preglede, pa u konačnici da zapravo je umjetna inteligencija netko tko može pripomoći liječniku u tome da slijedi najrecentnije smjernice i liječi tog pacijenta zbilja sa najkvalitetnijom individualiziranom terapijom. Pa evo, mogu se nadovezati, to je zapravo upravo ovaj dio gdje sam govorila kako možemo učiti jedni od drugih, startupi od industrije i obratno. Mislim da je važno slijediti pravila i imati strogu regulativu jer pričamo o zdravlju ljudi i to je nešto što je neprocjenjivo. A isto tako svima je potreban taj moment inovacije i novog načina razmišljanja i ja zbilja mislim da kroz kontinuirani razgovor, partnerstvo možemo naći to rješenje koje će zadovoljiti na korist pacijenata i da su procesi regulirani, ali isto tako da imamo nekakvu inovaciju koja donosi boljitak za naše pacijente i za naš sustav.